Hrvatska će 1. siječnja 2023. postati 20. članica europodručja. Njena nova valuta bit će euro. I dok su euro novčanice jednake u svim zemljama europodručja, eurokovanice imaju nacionalnu stranu koja motivima upućuje na zemlju izdavatelja. Hrvatske eurokovanice nose nacionalne simbole odabrane uz sudjelovanje građana. Hrvatska šahovnica motiv je koji se nalazi na pozadini svih kovanica. Geografska karta Hrvatske je na apoenu od 2 eura, čiji obod krasi i stih "O lijepa, o draga, o slatka slobodo" iz himne Slobodi dubrovačkog pjesnika Ivana Gundulića, a kuna je na apoenu od 1 eura. Lik izumitelja Nikole Tesle nalazi se na apoenima od 50, 20 i 10 centi, a službena dvoslovna oznaka za Hrvatsku, HR, na glagoljici u formi ligature koja stapa ova 2 slova u jedinstveni tipografski znak nalazi se na kovanicama od 5, 2 i 1 centa. Hrvatske eurokovanice kuje hrvatska kovnica novca. Mala, ali svestrana, hrvatska je kovnica prepoznata i u Europi. Usmjerena je na proizvodnju opticajnoga te prigodnoga zlatnoga i srebrnoga kovanog novca. Postupak izrade kovanice započinje idejnim rješenjem koje se pretvara u trodimenzionalno umjetničko djelo. Tako izrađeni trodimenzionalni model detaljno se skenira. Skenirani model potom se digitalno uređuje za tehničku prilagodbu kovanju. Uređeni model laserski se gravira u čelik u originalnom promjeru buduće kovanice. Dobiveni reljef dodatno se uređuje i polira. Taj se čelični predložak, takozvani master, s reljefom utiskuje posebnim prešama u sirovce koji daljnjom mehaničkom obradom postaju alati za kovanje. Alati za kovanje potom se toplinski obrađuju u vakuumskoj peći za kaljenje, a površinski presvlakama za otvrnjavanje površine koje garantiraju dugovječnost alata i postojanost reljefa. Kovanice se kuju na specijalnim prešama za kovanje, a izrađuju se iz pločica od različitih metalnih slitina u strogo propisanoj kvaliteti. Eurokovanice, izrađene i izdane u Hrvatskoj, nalazit će se u opticaju i jednako će vrijediti u svim državama europodručja. Tako će naši nacionalni simboli biti vidljivi i prepoznati i izvan granica Hrvatske.